Dragi naši gledatelji, čast mi je predstaviti naši drag gost iz ravno iz Hrvatske, Zlatko Dalic. Dobar dan, Zlatko. Dobar dan, lijepi pozdrav vama i svim vašim gledateljima. Hvala vam za vaše vrijeme. Nadam se da imate malo više ovih dana dok svi borimo protiv ovu borbu za koronavirus. Pa sve se promijenilo u našim životima. Evo, više od mjesec dana Hrvatska je stala kao i cijeli svijet. I puno je vremena slobodnoga, provodimo ga kući sa obitelji, radimo neke stvari koje nismo stigli prije napraviti, posao je stao, ali nadam se da će ovo što prije završiti i da ćemo se vratiti u normalu i da ćemo biti opet kako je bilo. Možda najmalo ovo trebalo da se smirimo, da stanemo na loptu, kako bih rekao, u nogometu i da se malo posvetimo i obitelji i sebi. I da iz ovoga svega izađemo bolji ljudi. Da, znaš, skroz se slažem. Ja mislim, ovo je možda čak moralo se dogoditi da znamo, da se sjetimo što je važno u životu. Zdravlje, obitelj, ljubav. Tako da mislim, kad se sve ovo završi, mnogi nas će možda malo čak malo drugšije misliti o svemu. Nadamo se da bude tako. I onda vi ste iznato da ostanemo doma, vidim da ste radili nešto sa vatrenima, da tu kampanju da ostanete doma, to je bilo super za gledat. Zajedno, odgovorno, hrabro i ponizno. Tako smo pobeđivali na svjetskom prvenstvu. Sada je pred nama puno važniji izazov. Jer koronavirus nije igra. Ovo nije sezonska gripa. Pa mi ne samo što dečki igraju dobro nogomet, nego oni su zaista aktivni u svim akcijama kad treba i ovdje je bilo zaista potrebno se oglasiti i nekako uputiti ljude da ostanu doma, da budu odgovorni. Mi smo to napravili kroz jedan video snimak, jedan video spot gdje smo to ljudima ukazali na to koliko je potrebno biti odgovoran, sačuvati sebe, svoje obitelji i sve druge. A s druge strane smo se uključili jednu humanitarnu akciju za pomoć i Zagrebu nakon potresa i za borbu protiv koronavirusa. Tako da Hrvatska nogometna reprezentacija na svaki način se uključuje, pomaže koliko god može i zaista mi smo uvijek na raspolaganju kad god to potrebno. Imamo sjajne dečke koji ne samo da igraju dobro nogomet, nego i pomažu kad god treba. Da, znaš šta, mi nismo samo, cijeli svijet, nismo samo ponosni na vas, sa sve to sa nogama, kako super ste igrali u svjetskoj prvenci, ali sve ovo humanitarne stvari što radite, uvijek čujemo super vijesti, uvijek pomagate nekoga i nešto i znaš šta, to je, tako smo ponosni i uvijek svima kažemo kako naši Hrvati ste tako dobri i uvijek pomažete i svaka vam čast, to je stvarno super. Mi iz The Croatian Project smo isto to da ostajemo doma. I to je jedan razlog zašto smo otvorili jednu stranicu, The Croatian Project, gdje ljudi kroz cijeli svijet mogu gledati filmovi. To je jedan razlog. Drugi razlog je, mi smo tako ponosni Hrvati i nama je tako važno da generacije poslije mi imaju tu istu ponos i da mi ne zaboravimo ko smo i sve što smo preživjeli u životu. Tako da prvi film što smo počeli pokazati je film Hrvatske sportske legende i vi ste u taj film jedan od naš najbolji legende. Jeste vidjeli, gledali film? Ja sam gledao taj film, on je prikazan u Hrvatskoj i film je sjajan i evo moja preporuka zaista da ga svi koji god mogu pogledaju. Na jednom mjestu možete pogledati i vidjeti sve hrvatske legende, sportaše koji su napravili nešto u životu, u sportskom smislu, koji su na taj način pomogli našoj Hrvatskoj, napravili veliku promociju i zaista sjajan film, vrijedi ga pogledati. Brojni sportaši su unutra, njihovi sportski uspjesi, sve ono što je našu Hrvatsku proslavilo i ovo što je bilo zadnje i vatreni u Rusiji, nakon toga Davis Cup, Francuska, prvaci. Mislim da nitko bolje ne promovira našu Hrvatsku od sportaša i da su sportaši najjači i najbolji brend Hrvatske države. Jesmo mali, nema nas puno, kad pogledamo nas ovdje i dijasporu, 8-9 miliona, ali kod nas ima 100 miliona zaista, jer svi smo toliko vrijedni, toliko ponosi na svoju domovinu i nastojimo je prikazati što moguće boljem svijetu, onako kakva je, a to sportaši najbolje rade.
I stoga moja preporuka svima da pogledaju film Hrvatske sportske legende, jer film je sjajan i govori o sjajnim trenucima hrvatskog sporta i hrvatske općenite. Da, baš ste to super rekli. Naravno, volio bih vas pitati neke stvari oko prvenstva što je bilo malo prije. Kako je vam bilo? Pa evo, još prošle su gotovo 2 godine od svjetskog prvenstva i emocije još uvijek su prisutne, još uvijek je taj osjećaj ponosa, sreće prisutan i bar kod mene osobno neće nikad proći. Napravili smo sjajan uspjeh, Hrvatska je druga u svijetu. Mi smo, ja bih rekao, tih mjesec dana preokrenuli cijeli svijet na glavu. I onaj ko nikad nije čuo i znao za Hrvatsku, je znao za Hrvatsku tada, tada je prepoznao Hrvatsku i tada je navio za Hrvatsku. Jer u finalu sigurno 95% svijeta je bilo naš navijač, jer mi smo ih osvojili svojim ponašanjem, svojim igrama, svojim trudom, svojom energijom, svojim domoljubljem, da su svi navijali za nas. I to je ono što je ostalo, te emocije, i Hrvatska je tih mjesec dana živjela najljepši period, bila je najbolja, najljepša, najveća zemlja na svijetu. Mislim da se svi toga rado sjećamo i daj Bože se to ponovo ponovi. Te emocije, ta strast i taj ponos biti Hrvat, to je bilo nešto opisivo. Je, 100%, ja mogu reći, ja sam bila u Hrvatsku cijelo vrijeme i kad ste vi vratili nazad u Zagrebu, i to je nešto što ja neću nikada zaboraviti, to će to biti sa mnom do kraja. Ja mislim za svi nas, ako smo bili u Hrvatsku u to vrijeme ili ne, i u pravu ste, cijeli svijet, skoro cijeli svijet su bili iznad Hrvatsku i to je bilo nešto spektakularno. I da, stvarno sad, mislim, ljudi dolaze u Hrvatsku zbog more i puno razloga, ali ovo što ste vi radili, napravili za Hrvatsku i za lijepu našu, to je nešto, niko bi to mogao raditi. I daj mi reci, šta ste vaše sljedeći planovi što se tiče nogometa? Pa evo sad, ova koronavirus je zaustavila sve. Kao što znate, u lipnju je trebalo biti Europsko prvenstvo. Hrvatska se plasirala i zaista sam očekivao jedno opet sjajno takmičenje, jedan dobar rezultat hrvatske reprezentacije, ponovo svima nama veselje, ponos, ali nažalost, evo, to je prekinuto, odgođeno je i sad se moramo pomiriti s tim, viša sila je, čekati da to ponovo krene, kako sad stvari stoje, Europsko prvenstvo će biti tek za iduću godinu. Onda to je sigurno da će biti? Pa za sada je tako, ako bude se ok, daj Bože da bude, znači moramo godinu dana čekati i opet se nadati da će biti 21. godine i da će Hrvatska ponovo igrati važnu veliku ulogu na Europskom prvenstvu, ja sam siguran, ja sam optimista kao i uvijek i dalje imamo sjajnu reprezentaciju koja će ponovo učiniti hrvatski narod sretnim i ponosnim. Da, i kao uvijek. I moram pita za sve nas u dijasporu, da li slučajno imate ikakve planovi doći nas vidjeti? To je bilo u planu, ja sam bio u Kanadi prije godinu dana, ostala Australija, Amerika i zaista to mi je u planu. I evo, prvom prigodom kad se smire ove stvari, kad bude sve normalno, htio bih doći i posjetiti Hrvate u Australiji. Znam koliko su oni uživali, koliko su se veselili uspjesima svoje reprezentacije hrvatskog naroda zajedno i mislim to je bilo sjajna stvar. Pogotovo jer imamo sad i lijepe stvari za pokazati, kao što je ovaj film Hrvatske sportske legende, napraviti promociju moje knjige Rusija naših snova, da se to posjetimo ponovo, jer to zaista lijepi trenuci na koje moramo podsjećati, na kojima se moramo opet okupiti i živjeti onako kako smo živjeli u ljeto 2018. godine. To je moja želja. Evo, čekamo prvu prigodu pa da se vidimo. Ja vas zovem. Ja vas pozovem da dođete. Znaš šta, moram uzeti ovu priliku da vas pitam, ako možete samo pozdraviti moj nogamet klub, Westernites iz malog Perta, zapadne Australije. Ja se sjećam kao mala cura od te 90. Mi smo uvijek borili smo za puno toga i borili smo za sve naše sportske klubove, nogomet klubovi. I Westernites, mi smo mali klub, ali smo jaki i često pobjedimo. Onako bi vi mogli samo nešto reći ili pozdraviti Westernites, to bi bilo što krasno. A naravno, ja bih Westernites poželio puno sreće, puno pobjeda, puno dobrih rezultata u budućnosti i da uživaju u nogometu
Da, naravno, pobjeđuju i prate hrvatsku nogometnu reprezentaciju kako god mogu i zaista svaki sportaš koji se bavi sportom, koji igra nogomet i bilo koji drugi sport, samo izrasta u prave ljude, spočini prave ljude i zaista svim tim dečkima želim puno, puno sreće, puno uspjeha u njihovom daljem radu, napretka u karijeri i ko zna da jednoga dana može završiti u hrvatskoj reprezentaciji. Pa je, znaš šta, Hrvati su jaki u nogama, ne samo tu, ali ovdje isto. Skoro sve naše, ja pričam za Australiju, skoro neko od naše najveće klubovi imaju puno Hrvati i svi su najbolji igrači. Pa puno, puno dečki iz Australije, Hrvata koji je došlo u Hrvatsku na pelu karijeru, počeo od Marka Viduke, Skoko, Horvat, Bosnar, puno tih dečki je bilo tu koji su igrali dobro i koji su stavili traga u hrvatskom nogometu u Hrvatskoj i zaista zašto se to ne bi tako nastavilo i dalje. Da, super. Hvala vam za vaše vrijeme. Hvala što ste iznad The Croatian Project. Isto, mi smo pošli strani su prije tjedan dana i u to kratko vrijeme više od 50.000 ljudi su došli na našu stranicu. Onda super je to za nas i sad najviše što mi imamo vas, vi ste iza nas, vi ste iznad film i sad mogu pokazati cijeli svijet naš Zlatko Dalić i kako ste vi tako dobri, hvala vam. Znaš što samo hoću reći, kod god priča za vas, mislim nismo vas upoznali, ali može se vidjeti, svi znamo da ste pravi. I hvala vam što ste tako dobar Hrvat i sve što radiš za Hrvatsku, svaka vam čas. A hvala i vama na vašem trudu, vašem vremenu i na tome da stalno, koliko god možete, pomažete Hrvatskoj na svaki način, radite promociju i to je jako lijepo i sjajna stvar. A mi koji smo u Hrvatskoj i koji možemo, trebamo vas podržati, dati vam podršku, dati vam snagu i pomoć na bilo koji način. Nas nema puno, nas je malo i moramo biti zajedno i ovo što je najgore, te naše podjele koje nas dijele i mi to ne smijemo dopustiti, nego se moramo boriti za svoju Hrvatsku, ovo je naša domovina, naš narod i biti zajedno i jedno tako smo uspjeli. U svim tim akcijama koje su bile, kad je god bilo teško, kad je god bilo stani panik, kad je bilo neka nemoguća situacija, Hrvati se skupili, udružili, napravili sve što je moguće, skupili sredstva za bilo kakve akcije, odigrali vrhunski sport, u svakom pogledu provjerili Hrvatsku, na kraju krajeva domovinski rat, zajedno smo ga odnesli, pobjedili i zato imamo svoju Hrvatsku. Trebamo je čuvati, trebamo živjeti za nju, trebamo biti domoljubli, a naravno moramo poštovati sve drugo i cijenti, ali moramo znati ko smo i što smo. Da, 100%, pravo ste to rekli, super, svaka vam čast i zato sad ste pokazali što svi znamo da ste odličan i hvala vam. Nema što drugo reći nego hvala. Ništa, hvala. Ja želim pozdraviti sve Hrvate u Australiji, sve Hrvate u dijaspori i dalje biti uz Hrvatsku, to je naša domovina, mi ćemo se truditi da vas razveselimo kroz sport, kroz nogomet i da opet budete ponosni Hrvati. Hvala vam puno. I Bog i Hrvati.